Psi i ljudi dijele dugu zajedničku povijest gdje smo tisućljećima zajedno preživljavali, a i danas je ta povezanost itekako vidljiva. Isto kao i mi ljudi, i psi posjeduju međunarodne dane gdje im vraćamo djević zahvalnosti za njihovu odanost i prijateljstvo. Međunarodni dani pasa obilježavaju se u točno određene datume u cijelome svijetu i sada ćemo otkriti one najvažnije. Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli sve međunarodne dane posvećene psima. Pogledajmo sada listu top 10 međunarodnih dana posvećenih psima. 10. Međunarodni dan spasilačkih pasa. Međunarodni dan spasilačkih pasa obilježava se 20. svibnja. Riječ je o psima koji posvećuju svoj život kako bi pomogli ljudima. U skupinu pasa koji slave ovaj dan spadaju ne samo psi koji pomažu kod potrage i spašavanja, već i terapijski psi, psi vodiči i ostali psi koji su obučeni da pomažu ljudima. 9. Međunarodni dan svijesti o izgubljenim psima. Međunarodni dan svijesti o izgubljenim psima obilježava se 23. travnja. Ovaj dan posvećen je osvješćivanju ljudi kako nije svaki pas pronađen na ulici pas bez doma. Ponekad je pas jednostavno izgubljen. Psi su životinje koje vole istraživati, odlaziti od kuće i njih ih ponekad odvede na mjesta gdje nikada nisu bili. Određene pasmine teže se snalaze u novom prostoru i ne znaju se vratiti kući. Jedna od njih je i border collie, te s njima morate provesti dresuru. Dakle, odvedite psa veterinaru i provjerite je li on čipiran i da li ga njegov vlasnik možda traži. Znajte da je neko možda izgubio svog najboljeg prijatelja. U slučaju da je tako, vratite ga njegovom vlasniku. 8. Međunarodni dan udomljenja kućnih ljubimaca u skloništu. Međunarodni dan udomljenja kućnih ljubimaca u skloništu obilježava se 30. travnja. Mnogi psi ostaju bez svog doma i skloništa su jedina mjesta koja im pružaju zaštitu. Ipak psi žele obitelji, svog vođu. Skloništa su često prepuna pasa, a posebno sada u vrijeme korone. Ako imate mogućnosti, svakako pozvam da pomognete psiću koji traži dom. On će vam to vratiti svojom potpunom odanošću do kraja života. 7. Međunarodni dan zlatnih retrivera. Međunarodni dan zlatnih retrivera obilježava se 3. veljače. Dakle, zlatni retriver je pasmina koja posjeduje i svoj posebni međunarodni dan. Ovi predivni i prijateljski psi posjeduju odlične karakteristike i vole pomagati ljudima. Upravo zato su dobili 2012. godine svoj poseban dan. Posjedujete li i vi zlatnog retrivera? 6. Međunarodni dan kućnih ljubimaca. Međunarodni dan kućnih ljubimaca obilježava se 11. travnja. Ovaj datum proglašen je 2006. godine i tada su svi kućni ljubimci koji uljepšavaju naše živote dobili svoj posebni dan. Ljubitelji životinja diljem svijeta ga svake godine proslave sa svojim ljubimcima. Kako? Na ovaj dan ljubitelji životinja odvode ljubimce u šetnju, daju ljubimcima nove igračke i poslastice, te doniraju hranu, novac i igračke utočištima. Hoćeš li od sada i ti proslaviti ovaj dan sa svojim kućnim ljubimcima? 5. Međunarodni dan zagrljaja pasa. Međunarodni dan zagrljaja pasa obilježava se 10. travnja. Cilj proglašenja ovog dana je da se potakne pruženje ljubavi prema našim najboljim krznenim prijateljima. Naravno, to je na obostranu korist jer posjedovanje pasa donosi zdravije odrastanje djece s puno igre i vježbe, bolje emocionalno zdravlje, jači imunitet na alergije, bolje socijalne vještine te sreću i zabavu u obitelji. Dakle, pružite na ovaj dan svom psu jedan poseban zagrljaj, hoćete li? 4. Dan zabave pasa. Tko se ne voli zabavljati, isto kao i mi ljudi, psi vole zabavu i ovaj dan posvećen je promociji upravo zabave pasa. Dan zabave pasa obilježava se 21. lipnja. Što je zabavno za pse? Video top 10 stvari koje psi obožavaju otkrivati najvažnije postupke koje možeš uraditi kako bi razveselio psa i učinio mu život zabavnijim i sretnim. Slijede top 3 međunarodnih dana posvećenih psima, pa krenemo! Na 3. mjestu liste međunarodnih dana posvećenih psima nalazi se Svjetski dan štenaca. Ovo je jedan od najslađih dana u godini za sve ljubitelje pasa, zar ne? Svjetski dan štenaca obilježava se 23. ožujka. Zašto dan posvećen štencima?
Ne samo da su oni slatki, lijepi i zaigrani što ih čini posebnima, već se na ovaj dan nastoji upozoriti ljude na stalan problem. Naime, u skloništima za pse često završe upravo štenci. Dakle, ako imate mogućnosti, pomognite ovim ranjavim malim psićima na bilo koji način. Na drugom mjestu liste međunarodnih dana posvećenih psima nalazi se Dan ljubavi prema kućnim ljubimcima. Ono što je najpotrebnije našim najboljim kućnim ljubimcima je upravo ljubav i pažnja, slažiš li se? Dan ljubavi prema kućnim ljubimcima obilježava se 20. veljače. Ovaj dan ljubitelji životinja provedu pružajući obilje pažnje svojim psima i kućnim ljubimcima. Kako? Pogledajte video top 10 najboljih igra za pse i otkrite savršenu aktivnost za vas i vaše pse. I sada ćete otkriti najvažniji dan posvećen psima, spremni? I najvažniji dan posvećen psima je Međunarodni dan pasa. Međunarodni dan pasa obilježava se 26. kolovoza. Početak obilježavanja dana pasa započinje 2004. godine, a veže se za promicanje popularnosti pasa kao kućnih ljubimaca i njihovo udomljavanje. Nadalje, ovaj dan posvećen je svim pasminama pasa i mješancima. Naime, psi bez obzira na pasminu pokazuju nevjerojatnu odanost nama te zadaćama za koje ih dresiramo. Na ovaj dan trebali bi im pokazati mali djević zahvalnosti. U prethodnoj listi mogli ste vidjeti top 10 međunarodnih dana posvećenih psima s kojima dijelimo povijest, a u današnje vrijeme i naš dom. Nadam se da će obilježavanje ovih dana potaknuti vas i druge ljubitelje životinja da osvijestimo važnost brige za naše najodanije i najbolje krznene prijatelje, posebno u ovo vrijeme pandemije i hladnoće. Ako znaš da je još neke međunarodne dane koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 znakova da vas pas voli, stvari koje psi mrze, obožavaju i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!